Jedan od naših mladih perspektivnih rukometaša upravo je sletio iz Beča na zagrebački aerodrom i brzopotezno došao u emisiju Sport nedjeljom. Pa zašto da ga pitamo par pitanja, naravno o njemu, da ga malo predstavimo i njegovom klubu. Šime, reci kako si, je li bio let naporan? Pa bilo je malo naporno, ostao sam u 4 sata, promijenio 2 leta i sad sam tu. Došao si malo ovdje u Zagreb kod svojih za Uskrs, pretpostavljam? Pa da, malo sad sam u Zagrebu pa ću ići do Splita kod svojih za Uskrs, obitelji, malo provest blagdana i to je to. Mi smo ovdje u biti da te malo predstavimo široj javnosti. Kako si započeo svoju rukometnu karijeru, gdje si sve igrao? Ovako, rođen sam u Splitu, ali živim u Solinu i onda sam tu počeo svoju karijeru sa 12 godina. Poslije sam otišao u Split, bio sam pod palicom Željka Babića, našeg bivšeg izbornika. Potom, poslije Splita, otišao sam u Nexe, potpisao sam ugovor 3 godine, ali nakon 2 godine je kupilo me Celje. Tamo sam proveo 1,5 godine, iako sam potpisao ugovor 2 godine, pa sam otišao u Francusku, u Nantes. I poslije toga sam došao u Wislu Plock i sada je to. Da. Kako je u Wisli, kako je u klubu, kako se radi? Pa super je, imamo mladoga trenera, doveo je mladu ekipu. Stvarno jako radimo jer svi smo mladi, puni snage i želje. I tako da smo stvarno dobro počeli sezonu. Lijepo smo otvorili, igramo u toj skupini A, gdje smo imali utakmice protiv Pariza, Kila, Vesprema, Silkeburga, stvarno najjače ekipe u Europi. I mi smo bili, mislim, u tim utakmicama posebno motivirani jer smo mladi igrači, igrili smo i dobro smo igrali i pobijedili smo Kila. Poslije Vesprema je bila odlična utakmica, tu sam završio u 1. sedmorki Lige prvaka. I mislim, sad postigao sam 60 golova, ovo mi je 3. sezona u Ligi prvaka. Prvo sam počeo u Celju, gdje je bilo malo problema, ne znam zašto, ali nisam dobio neku posebnu minutažu. I onda su se otvorile prilike protiv Pariza, naprimjer zabio sam 8 golova i Flensburgu i poslije toga došla je ponuda od Nanta, tamo sam otišao i mislim, ovo je bila želja trenera, tako što mi najviše značilo, ja sam dao sve od sebe i tako, sve ide super sada. Ti si naš najbolji strelac u Ligi prvaka, je li tako? Pa mislim da je možda Stipe zabio koji gol više, malo Mandalinić. Više. Ali da, ali mislim, ja sam više igrao, mislim, igrao sam u oba smjera i više, na primjer, razigravam. Stipe je šuter klasični i mislim da se tu, što se tiče reprezentacije, imamo igrače koji nisu isti kao profil, karakter kao ja, pa vidjet ćemo što se sad nudi. Novi izbornik, pun iskustva, mudrost i znanja. Čuo sam da će biti igra sa 7 igrača, jer sad je, na primjer, Lino pobjedio Vardara koji je izuzetno moćan sa igrom 7-6. I mislim, pokušao je i prijašnji izbornik s tom igrom, ali mislim da je malo štekalo, ali s obzirom na znanje i iskustvo Lina da će to biti sve kako treba. Prošle godine si, na prije europskog prvenstva bio si na širem popisu, ipak nisi ušao u ove najbolje, ali sad kako je došao Lino, misliš li da ipak ideš sa Linom? Pa da, bio sam, mislim, sa reprezentacijom je stvarno bilo super, iako sam 2 puta ispao tik pred natjecanje. Ali to je stvarno odlična ekipa i stvarno osjećaš se super s tim momcima, svi smo jednaki, svi se isto družimo. Jesi stvarno bio razočaran? Pa iskreno, malo jesam, ali to ti samo na kraju da motivaciju, jer kad odradiš sve pripreme, odlično se spremiš, odlično treniraš, dođeš u klub, ništa, samo to imaš iskoristiti, svu tu snagu što si stekao i udaraš i to je to. Eto, mi vjerujemo da ćeš sigurno ući reprezentaciju za sljedeće neko natjecanje. Imaš li još nešto posebno reći za nama, planovi i pripreme za sljedeću sezonu? Mislim, ima ugovor još jednu sezonu, ima već nekih ponuda. Pa tako da ćemo vidjeti, odradit ću još jednu sezonu sigurno u Wisli, pa poslije otvaraju se neki klubovi, pa vidjet ćemo sve. Sad si u najboljoj formi i želimo ti svu sreću. Hvala puno, ja vama. Odlično.
Djevica. Ajde, Zlato, dođi ovdje. Ajde. Samo sekundicu. Dobro. Eva, kako je došlo do odluke bavi se skijanjem, s obzirom da se radiš i radi o